Dobar večer, ja sam Tara Vučković, idem u turističku i ugostiteljsku školu Dubrovnik. Ona se nalazi u Dubrovniku. Koji smjer? Idem u kuharskog tehničara, to je 4-godišnji smjer kuhara. I eto. Što je za tebe značilo sudjelovati u Testit projektu? Za mene je to značilo novo iskustvo, poznati se sa novim ljudima, kuhati sa šefom Damirom i uživati u svom tom procesu. A koja je najvažnija lekcija koju si naučila kroz ovaj projekt? Najvažnija lekcija mi je da nemamo srama, da uvijek sve kažemo i... Lijepo. I kako bi opisala to iskustvo? Pa opisala bi ga da bi voljela da svi to prožive jednom u životu, da prođu kroz to. Taj osjećaj kada si u kuhinji, kada stvarate svi zajedno, vjerujem da je to jedan poseban osjećaj koji svi zajedno stvarate. Kakav je to osjećaj bio za tebe večeras kuhati za ovoliko ljudi? Meni je bio osjećaj sjajan, uživala sam u tome i bilo mi je lijepo. I bi li povezala Testit projekt sa nekim sloganom? Povezala bi ga s sloganom Razmišljaj drugačije. Hvala. Hvala vama. Na putovanju u Italiji nam je bilo odlično, boravili smo 5 dana, jako smo se lijepo proveli, poznali s novim ljudima i bilo nam je zanimljivo. Velika je razlika. Po mome mi znamo više od njih, iako su oni misle da oni, ali nije. Najviše volim pripremati mediteransku hranu. Najlakše mi je raditi hladna predjela i priprema prije kuhanja općenito. Moji najveći uzori su moja tetka i mama, zato što su one slastičarke i predavaju u turističkoj školi. Pa nisam počela s njima, zašto mi nisu dali da ulazim u kuhinju, ali počela sam sa 12-13, tako. Pa mislim da mogu pomoći zato što smo puno naučili od njih i pa ja znam da će ih biti.